svi okupljeni iz gradske uprave i dragi novinari. Evo, meni je doista veliko zadovoljstvo da smo danas ovdje, da upravo ovo što je ravnateljica Pernar rekla, da pokažemo da nije samo da gradimo nove dječje vrtiće, nego nam je bitno i investirati u stare dječje vrtiće. Ovo je vrtić koji je star 50 godina, znači iz 1972. godine je i zadnja ulaganja su ovdje bila čak davne 2000. godine, ako se ne znam. Znači prije 23 godine su zadnja ulaganja bila u ovom dječjem vrtiću i zato mi je drago da smo išli u ovu rekonstrukciju starog dijela objekta. Te su kompletno uređene prostorije dnevnog boravka za 5 jasličkih skupina. Znate da je i najveći zapravo interes upravo za jasličke skupine u gradu Zagrebu. Tu je rekonstruirani kanalizacijske mreže, elektroinstalacije, vatrodojava, ventilacija, podovi, zidovi, stropovi, novi namještaj, nove potpuno sanitarije, vidjeli ste one sanitarne čvorove prilagođene za djecu. Tako da tu i nove sanitarije su za ne samo 5 jasličnih, nego i za 4 vrtičke skupine.